Kako preživjeti još koji dan? Pitanje je ovo koje se vrti po glavama mnogih koji stoje ispred Strossmayerove 68. Među njima je i Adriana, majka troje maloljetne djece, čiji je suprug teško bolestan. Nadu i spas pronalazi već godinama u Osječkoj rijeci ljubavi. Sramota od ove države, naša smo se mi doveli. Mladi, mislim, to je prestrašno. Šta da vam kažem, razočarana sam u sve da moramo od ovoga živjeti, da ne možemo normalno živjeti kao i svi. Ali eto, to je naša Hrvatska. Nije lakše ni onima koji su se za nju borili, jer sudbina je imala drugačije planove. Kuća mi izgorila, živio sam u kontejneru na ulici, bio sam beskućnik, eto, istina. Beskućnik sam bio, spavao sam svugdje, bježao sam od cigana i kolodvara i od policije, svašta se dešavalo, Roditelj nemam, niko mi nije pomogao. Nitko osim Štefice Čučak, bez koje ovi ljudi ne znaju kako bi došli do normalnog obroka. Žena se bori za sve nas. Nisam ja jedino ovdje. Pogledaj koliko ljudi ima ovdje, ali tako. I šta bi ja rekao na to? Da nje nema, ja ne znam. To će, ako se jednom zatvori, nema više toga. Ja vam vjerujem. Vjerujte meni. I šta će biti ljudi prosijači, jako pa po kantama. Brašno, šećer, riža, ulje i još pokoja namirnica punili su prazne vreće. Nije previše, ali pomaže. Probleme, kažu iz udruge, što projekata više nema. Donacije dolaze, ali slabo. Nego se svodi sve na prosijačenje. Mogu vam reći da sam ja unikat u RH. Jedini sam prosjak i jedina koja nije plaćena. 13 godina mene niko ne plaća. Ja u životu volonterski paket nisam odnela svoje kući. Teško je danas, vjerujte, svi teško žive, pa čak i oni koji su zaposleni imaju problema, treba preživjeti. Kila šećera, kila riže, litra ulja, to nije dovoljno za mjesec da obitelj preživi. Majka meni kaže, Štefice, ali sve što donesem oni pojedu. Pa šta da ja radim, raskinice ne mogu. Ipak je to jedan mali vjetar u leđa, a dalje se moraju snaći. Trenutačno Rijeka Ljubavi ima oko 2700 korisnika, a zbog cijele situacije mjesta za nove nema. Napravit ćemo sada jednu reviziju. Neki su se zaposlili i to ćemo brisati, ali nove ljude ne mogu primiti. Sramotana da toliki broj ljudi, jedna starica samo brine. Niko drugi, volontere ne možete dobiti. Neizvjesna je stoga i budućnost udruge, a nadu polaže u humanost, za koju vjeruje da još postoji. Molim, naš grad, nosim ga u srcu i volim. On je dio nas, mi živimo sa svojim gradom. Pa dajte, otvorite svoja srca, nemojte okretati glave od nas. Pridružite nam se i budite nam prijatelji. Podjela paketa života trajat će do 30. ovog mjeseca, a odvijat će se ponedjeljkom, srijedom i petkom od 9 sati.